Nakon što je 50 mladih iz 15 župa provincije Bosne i Srebrene propješačilo oko 100 km rutom Suho polje, Šujica, Livno, Bila, Ljubunčić, Gorica, uputili su se prema Italiji. Cilj je bio dobiti potpuni oprost grijeha u bazilici Gospe od Anđela na njezin blagdan 2. kolovoza. Programom je bio predviđen i posjet važnijim mjestima vezanim za život Svetog Franje i treba istaknuti kako je hodočašće zapravo počelo u Padovi obilaskom bazilike Svetog Ante, najomiljenijeg sveca svijeta. Milijuni i milijuni ljudi godišnje posjete grob sveca i pogledaju njegove relikvije, a kako je snimanje ili fotografiranje zabranjeno u svim većim bazilikama u Italiji, a osobito su revni redari upravo u bazilici Svetog Ante, idemo u Asiz. Trebalo bi pola sata samo za nabrojiti lokalitete koje su framaši Bosne i Srebrene razgledali u rodnom mjestu najvećeg čovjekoljubca u povijesti svijeta. To ćemo pokušati učiniti u reportažnom zapisu koji pripremamo, a sada već idemo u mjesto Greča, 200 km udaljenom od Asiza. Odredište je Franjevački samostan od jaslica, prosto ugrađen u stijene iznad samoga mjesta. U njemu je 1223. Sveti Franjo uprizorio prve žive jaslice. Zato je u Samostanskoj crkvi služena božićna misa koju je predvodio fra Danijel Rajić, duhovni asistent Frame Bosne i Srebrene, a i idejni tvorac programa Franjevačkog hodočašća. S mladim framašima iz Bosne i Srebrene bila je i skupina mladih iz Slavonije s fra Robertom Čibarićem. Božić usred kolovoza i da se hoće, to se ne može zaboraviti cijeloga života. Sudionica 4. Franjevačkog hoda Bosne i Srebrene, časna sestra Franjevka Marija Ivković, koja studira teologiju u Rimu, svo vrijeme je bila raspoložena biti i turistički vodič. Tako je naglasila kako su te prve žive jaslice Svetoga Franje imala sva obilježja kao i danas, samo je umjesto djeteta Isusa bilo svetohranište, kako bi se posvijestila nazočnost Isusa Krista u pretvorbi kruha i vina. Inače, Samostanska crkva u Greču je i prva u svijetu crkva posvećena Svetom Franji, dodaje sestra Maja, a zanimljivost je i u tomu što se u galeriji iznad crkve nalaze desetine i desetine jaslica iz cijeloga svijeta. Izrađivali su ih od najrazličitijih materijala i svjetski poznati umjetnici, ali i oni koji samo vole tematiku otajstva Isusova rođenja. Satima se može uživati u mašti izrađivača koji su dijete Isusa smještali u jaslice, u indijanskim šatorima, eskimskim iglojima, starim dvorcima, barkama. Sve različito, a opet isto poručuje neprevaziđenje misteriji Isusova rođenja. Uglavnom, dojmovi svih sudionika 4. Franjevačkog hoda Bosne i Srebrene, kad je u pitanju posjet Italiji, su prekrasni. Uspjeli smo spojiti zabavu i vjeru, dokazali smo da religija nije skup pravila sam. Eto, to je stvarno lijepo iskustvo, stvarno. Ja bi svakom ovom preporučila kogod može da ide, jer stvarno predivno iskustvo i upoznamo mnogo drugih osoba i obiđemo sva mjesta koja trebamo obići, stvarno mislim sve, bez i obitelj koje su nas primile i frame koje su nas dočekale, znači sve bilo savršeno, ekstra bilo. A ovdje u Italiji? Pa isto, mislim, i ta svetišta baš imaju nešto posebno u sebi i porcijunkula kad smo imali potpuni oprost grijeha i te suze koje smo pustili, baš bilo nešto sve posebno. 1. septembra, ako Bog da, krećem poslaturu i ovaj hod mi je omogućio da obnovim sebe. Jednostavno da doživim taj potpun oprost, da se oslobodim vremeniti kazni i vjerujte, to je jedan osjećaj koji se ne može opisati. Svakom bi preporučio tko osjeća taj poziv da bude prisutan ovakvom hodočašću, jer ovo je nešto neopisivo.
Prelijepo. Jedno veliko iskustvo, prije svega sa divnim ljudima i u Bosni dok smo hodali sa divnim ljudima koji su nas ugošćivali svaki dan. Znači, kod svojih domova, znači prelijepo iskustva, ne može se opisati tu sve. Pa meni je ovo drugi po redu marš, prvi je nezaboravan, a i ovaj neće isto zaboraviti. Uglavnom, organizacija je sve super bila i ovaj ću isto događaj pamtiti po nečemu. Sve ima svoje trenutke. Mladi framaši posjetili su i svetište Laverna. Na tomu mjestu gdje je Sveti Franjo primio stigme imali su razotkrivanje pastira i ovčica. Igre u kojoj su mladi molili jedni za druge na cijelome hodočašću. O svemu tomu više u reportažnom zapisu koji pripremamo.